tehničkih detalja govorit ću 20 minuta i zamolit ću također i kolege i ostalu gospodu da se strogo drže reda. Ja bih htio ipak i vama možda prepustiti riječ da eventualno postavite neko provokativno pitanje. Što se tiče čiste moje metode pristupa ovoj tematici, ja ću to gledati sa vaše perspektive, odnosno bolje rečeno s perspektive ljudi koji bi željeli otići van, koji bi se tamo htjeli negdje zaposliti i tamo angažirati, ali ja ću također gledati sa svoje subjektivne perspektive. Jer na taj način smatram da mogu najbolje izbjeći jednu subjektivnost i na taj način smatram da mogu biti objektivni. Pretpostavimo da sad ovdje ima puno studentarije koji stvarno žele otići van. Po procentima, ne znam, čini mi se oko 50% Hrvata mladih barem jedanput godišnje razmišlja kako da utekne ili kako da pobjegne van, odnosno da otiđe van. Već samo ako imate neko lingvistički pozadinu, vidjet ćete i ta riječ van, ona ne postoji ni na njemačkom, Ausland ili étranger, Francuzi, Njemci nikad ne kažu idem van, nego idem u stranu zemlju, što je vrlo simptomatično za hrvatski jezik. Zašto mi uvijek govorimo već tako reći od 45. godine idem van? U najmanju ruku kao da je Hrvatska jedna klaustrofobična zemlja, zatvorena, represivna, što nadamo se da više nije. Znači, pogledajte se na vrlo interesantan jedan detalj u svakodnevnom govoru, idem van. Ja Njemac, ja Amerikanac, nikad to ne koristi svoj riječ. Ta riječ ne postoji van. Ona prilog postoji u jednom drugom kontekstu. Što konkretno bi prolazilo kroz glavu jednog mladog čovjeka iz udruge, kako se zove, da pustimo u Hrvatskoj. Kad bi, recimo, bio sada na mom mjestu, a ja na njegovom, onda si mislimo, šta mi taj sad Sonić tu priča, Markove, Konake, svi ti ljudi koji su došli iz dijaspore, svi ti ljudi povratnici, s jednom nogom su u inozemstvu, možda imaju strano državljanstvo, možda imaju već tamo i familiju, a tu su nama pošli prodike pričati o tome kako je Hrvatska lijepa, pastoralna zemlja, krasna, gdje svi dobro se žive i kako je sve to krasno i lijepo. Čujte, ja ću vam potpuno otvoreno reći, bit ću malo samokritičan, sad vam kažem kao bivši povratnik koji je došao iz Amerike i politički migrant. U svakom slučaju to je potpuno legitimno što ti ljudi kažu. Jer ja poznam, vidite go gospoda oproste, ja poznam znatan broj Hrvata koji imaju taj rentijerski mentalitet. Znate što znači? Paušalno hrvatstvo, ja to zove. Na neki način, ajde idemo 6 mjeseci malo u Toronto, tamo mi se sin ženi i tako dalje, idem malo skočiti do Göteborga, ili možda idem do Ludwigshafena, ili ja možda idem negdje malo tamo u Sydney ili u Geelong, u Ameriku ili u Australiju, pa nakon toga kad dođe malo za lijepo, kad dođe lijepo vrijeme, malo u Međugorje, on ću se krasno ukupati pored svog strana u Zagrebu. Budemo otvoreni. Ja moram prvo shvatiti psihologiju tih ljudi prije nego što se od njih distanciram. Drugim riječima, ako ja budem kritizirao te ljude što masovno žele nahrupiti i otići van, ja moram shvatiti kako on mene promatra, kako on mene gleda. I mogu vam, dame i gospodo, dragi kolege, reći dobrim dijelom, to je točno. Ja, vi mene možete slobodno pitati u mom slučaju kako sam ja došao iz Amerike i koji mi je bio motiv prvo da otiđem tamo i koji mi je bio motiv da se vratim na to. To je vaše legitimno pravo. S druge strane, isto tako imamo jednu veliku stvar ovdje, to je gotovo naš folklor i to moram priznati. To je meni išlo kroz glavu kad sam imao 25 godina, kad sam otišao u Ameriku. Pričat ću mi okolnosti, ako mi dozvoljavate, na kraju mog izlaganja, koji nažalost još imam samo 15 minuta. Svaki dan otvorite novine, što čujete? A to je već, ako gledate čisto leksički, jezično, stalno se vrti ta riječ na svim valnim dužinama korupcija, lopovluk, korupcija, lopovluk. I stvarno, Boga mi, ja sam na sebe pitan, gdje sam ja to došao? A gotovo, svaki dan gotovo da se ove svijesti u mom susjedstvu neki dan, isto je bitno sam tamo u Prašću, živim na selu, pa čujete tamo da neka policija, pa onda neki dan slušate u tom ministarstvu na neke korupcije, lopovluk. Pa neki dan slušam čak i ljudi koji su na nekim nivoima, evo čitamo danas što ima novo, to su te tragične vijesti kod nas, na medicinskom fakultetu i tamo ima korupcije. Gledam školstvo, evo sestra mi radi u školstvu, žena mi radi u školstvu, i ja sam radio u školstvu u Americi i tako dalje, to ćemo pričati kasnije. Gotovo svaki sektor, svaki segment društva je totalno korumpiran. I ja, vjerujte mi, ovako laički, to je neka, danas se možda neće ići u javnost, pitam se, da li je to možda nešto genetski kod Hrvata da se stvarno krade? Jer ovdje ljudi mene ne pitaju, Tomislav, što si napisao u Americi, što si nabradio, koliko jezika govoriš, ili što si na jednom duhovnom planu stvorio. Nego prvo mi gleda kak si se snašao. A kaj ta riječ snašao znači? Koliko imaš auta? I
Ja dan danas padam u nesvijest, to mogu iz prve ruke reći, i isto sam strašno bijesan da ljude gledam ovdje iz skupe Mercedese, za koje sam i ja skupljao novce u Americi. Još davno prije nego je Hrvatska bila ovdje na mapi. Meni nije Hrvatska, jer nisam ni otkrio 1991. godine. Meni nije došlo JNA tenku da ja otkrio da sam Hrvat. Ja sam bio Hrvat u Americi kad je bilo, ne samo tu, nego čak u Americi nije bilo zgodno govoriti da ste Hrvat. Znači, još te detalje ću vam već kasnije govoriti o tome nešto. Ako želite, bit će mi super drago, pogotovo ako ste studentari i volite puno čitati, da pogledate moju web stranicu i da eventualno pogledate i neku moju knjigu. Idem sad opet se staviti u perspektivu mladih ljudi koji bi htjeli izići van. Na temelju ovog što sam rekao, potpuno ih shvaćam, ponavljam, premda ih ne opravdavam, shvaćam njihove motive. U ovoj silnoj korumpiranoj zemlji, gdje ne samo je žnora, znate što znači žnora, ta veza famozna radi, nego stvarno morate imati 5 šnora da bi eventualno lansirali sebe u neku poziciju, a kamoli svoju djecu. Na neki način vi ste prisiljeni da srozate svoj karakter i da sebe moralno na neki način potkupite ili kompromitirate da eventualno uspijete u kakvoj takvoj karijeri. Bilo da je to na jednom službenom nivou, ministarstvu, bilo da je to riječ, da ne kažemo da je privatni firm. I ja kroz to prolazim i moj sin i rodbina i tako dalje. Ne želim biti prost, ne želim nikog to provocirati, ali ako već ti mladi studenti ili kako koji vodi njihov profil žele izići van, da pače, ja uvijek volim ljude podrijeti, neki idu malo van, ako ništa drugo, da vide 2-3 godine, da se upoznaju, da izgrade svoj karakter. Ne želim sad ići u neke romantične scene koje su isto dramatične. Ja sam isto sa 17 godina pobjegao od kuće. Ali nisam bježao u Ameriku, nego nećete mi vjerovati. Pobjegao sam u Indiju, autostopom. Imao sam dugu kosu. To je bio presedan u komunističkoj Jugoslaviji. Jednostavno sam htio otići od one očajne komunističke klime koja mene fizički nije toliko uništavala, ali estetski. Onaj balkanizam, one udbogene fizionomije, cijela ona komunistička ikonografija koju sam ovdje tu okolo gledao, Trg maršala Tita i tako dalje. Meni se to gadilo kod dečku, ja to nisam tada mogao još pojmiti sa 17 godina, ali sam na drugi način reagirao. 10 godina nakon toga okrenuo sam u drugom smjeru, pravcu Amerike. Poslije ću vam još neke detalje reći. Znači, ako već imate vaših kolega koji vam govore, idem van, Juraj, Petar, Sveti, kako god se zove, idem van, dosta mi je ove korupcije, dosta mi je ove povluka, ne mogu ovdje ništa napraviti. Ako su već do toga došli, neka razmisle o pravim motivima njihovog odlaska i neka onda se barem organiziraju. Ja vam to ne želim to opet normativno kazati, to mora tako biti, ali nek idu, nek vidi, nek malo izgrade svoj karakter. Evo par tehničkih detalja. Kao prvo, moram to kazati. Svima nama to prolazi kroz glavu, a pretpostavljam i vašim kolegama, a možda čak i rodbini. Ako već idu van, pazite, sve ove periferne zemlje, to će vam svaki ekonomista reći, pa ne treba čak ni biti ekonomist, recimo počnete od sjevera, od Irske, Portugala, Španjolska, pa sve do Grčke, te zemlje u svakom slučaju ne dolaze više u obzir za moguću imigraciju, odnosno za mogući odlazak. Imam jednog dobro kolega, ih puno u Irskoj, koji isto iz Zagreba tu platiće i stvarno, vjerujte mi, čovjek nema za grijanje za platiti. Jer je situacija vrlo loša, ekonomska, znate, bio sam nedavno ja u Dublinu, odnosno nije bitno što, i tamo je imate masu zgrada koje isto zjape prazni, koji kod nas ovdje nema. Jednostavno, zemlja ekonomski je labava. Španjolska ima, tako reći, najveći procent, 25% isto nezaposlenih kao Hrvatska. Portugal je isto na rubu, nije ni Italija puno bolja, međutim Italija i Francuska su ipak bogate zemlje kao tako, 50-70 milijuna stanovnika. Nije to isto kao Portugal ili Irska koji ima manje ljudi nego Hrvata. Znači, ako već razmišljate o tome da otiđete van ili vi vaše kolege, gledajte da to budu anglofone zemlje. London vam je jako puno Poljaka. Čak i Poljska, vidjet ćete, u restoranima ima puno Poljaka i Poljakinja. Kanada, prekomorske zemlje, to je već malo nešto teže, morate imati vizu. Amerika isto tako nije više kao prije. Australija je, recimo, tam sve ovako govorim jako šturo, jako globalno, nema vremena za te detalje. To su još možda moguće zamjene sredine, za koje eventualno sebe neko može instalirati. Međutim, zapamtite jednu stvar. Ja pretpostavljam da imate priliku s vašim kolegama razgovarati koji su možda već završili u Kanadi i Australiji. On će vam samo jednu sliku dati, a možda vam neće drugu sliku dati svog života tamo. Znači i tu budete oprezni. Svakako i Njemačka je tu dobro stoji, a Austrija isto preko puta, što je tu, nemate na 2 sata do Graca. Međutim, sad tu dolazi najvažnija stvar. Što ti ljudi, konkretno kakav posao oni žele?
To je prva i najosnovnija stvar. Svi mi fantaziramo o nekom lijepom mjestu, o nekoj kombinaciji krasne jedne sinekure, tamo gdje će nas otvoriti sva vrata, gdje ćemo imati prilike za dobar posao i sl. Što se tiče posla u jednom McDonaldu ili nekog čistača ili čistača, to uvijek možete dobiti posao. To jamčim tom našem, kako god se zvao, Petar Petrović ili Jura Jurijević, kako ako želi ići van, on će uvijek naći posao. Ali taj posao, taj u realnosti bit će sasvim drugčije od onog kako on njega zamišljao ovdje u Hrvatskoj. Ja vam to govorim iz prve ruke, jer sam živio i pored Hollywooda u Comptonu. A kad kažete jednom Amerikancu riječ Compton, on će vam odmah reći o čemu misli. Tamo morate imati dobro oružje i par telefona ako hoćete preživjeti. I to vam stvarno ne želim karikirati. To sam tamo kao profesor živio i tako dalje. Svako večer sam čuo pucnju u zraku. Može i to probati. To vam naši Hrvati možda neće kazati. Evo jedna, to bi našim diplomatima svima sugerirao kad idu u Los Angeles ili u Washington, ja bih po svojim kolima bih odveo malo u neke dijelove, pola sata od Los Angelesa, pa da malo vide Compton tamo. Tamo je samo crno stanovništvo, vi kod mjera se imate što tamo tražite. Mogu vama tu fantazirati u ljudskim pravima i ovo ono, vi toj skupini ne pripadate. I on će vas kao bijelca, vi možete biti ljevičar, vi možete biti ultramarksista i bilo šta, on vas neće prihvatiti. Vi ste honki, vi ste bijelac, vi ste white trash, bijeli otpad. On vas ne prihvatiti. I tu nemate što tražiti. To u službenim medijima, američkim i hrvatskim, nikada nećete čuti. Ista stvar, recimo, kada ako razgovarate s Njemcima, ako govorite njemački, otičete do Berlina, otičete do Neukölln, tamo je do lijepo predgrađe, tamo bijeli policajci, odnosno policajci njemački nemaju što traži. Kada idu tamo, otvorite Frankfurter Allgemeine Zeitung, danas ili Bild Zeitung, onda morate znati da su to područja za koje jednog čovjeka iz Srednje Europe nije baš, ako reći diplomatski, nije baš prikladno